Oče! Oče! Neće! A zašto neće? A? Zašto nećeš? A? Bojiš se špinata, a? Vidi, špinat, Ljudožder! Na daskama Osječkog dječjeg kazališta Branka Mihaljevića praizvedena je predstava Djedova priča. Priča je to o neodrastanju, prijateljstvu, odnosu i avanturama dječaka Kikija i njegovog djeda. Režiju potpisuje Maja Lučić. Ja sam zapravo htjela da nekako naglasak bude na toj priči, nikako nemojte odrasti, treba zauvijek ostati dijete i taj odnos unuka i djede, ali sam kroz to uplela i jednu imaginarnog prijatelja, da ne kažem imaginarnu prijateljicu s kojom se unuk susreće. I u početku djed ne zna koja je to imaginarna prijateljica i bože dragi, pa što, sva djeca imaju imaginarne prijatelje. Međutim, kasnije saznajemo da ta imaginarna prijateljica baš i nije kao kod sve ostale druge djece i da ona njihove živote potpuno okrene na glavačke. Moje veliko uvjerenje je da ja sam još uvijek dijete, dobrim dijelom svoga uma, i mislim da je to jedna velika privilegija imati djetinjstvo dugo, dugo u starost. Maja je to prepoznala i ona je još uvijek, ne samo što je moje dijete, nego je dijete i u svojoj glavi. I mislim da ljudi koji ostaju dugo djeca da imaju puno više od života. Cijelu priču zaokružila je i prilagođena scenografija Alena Pavlovića. Predmeti su sitni zato što jastuk je još čak najveći predmet od svih predmeta koje koristimo u predstavi kao lutke, ali naprimjer mali vlakić, onaj što vozi po prugi, on je baš jako sitan i jednostavno mislim da bi se ta toplina tog odnosa djeda i unuka na tako veliku daljinu i na tako velikoj sceni da bi se izgubila. Zato sam nekako, koliko god su me nagovarali, povećaj na scenu, ta intima mora biti u malom i zatvorenom. Jednostavno, ta toplina da bi izašla van mora biti ovako. Monodramom je obilježeno i 30 godina umjetničkog rada Ivice Lučića. Moji kolege obično 30. obljetnicu slave u svojim ranijim godinama. Meni je evo već 65. na vratu, tako da ja sam čak u jednom trenutku mislio da neću doživjeti ovu 30. obljetnicu, da ću ranije otići u mirovinu, penziju, mirovinu vjerojatno nikada, ali evo, tako se potrefilo da je sad to sve nekako na okupu i jako mi je drago zbog toga što ću evo s ovom monodramom obilježiti tu obljetnicu. Maja, redateljica, ona je perfekcionista, lutkarica. Ja sam želio da ova predstava bude lutkarska i ona je to stvarno vrlo ozbiljno shvatila i lutkari moraju provesti puno vremena i na koljenima, maltene dubeći na glavi, puzajući i tako dalje. Maja je sve to uključila u predstavi. Dakle, u predstavu. Dakle, ja sam i na trbuhu, i na leđima, i klečim, i svašta. S obzirom na to da se ravnatelj dječjeg kazališta ulozi djeda odlično snalazi i u privatnom životu, ova predstava za njega je kao i sve do sadašnje bila mačji kašalj.